Nadbiskupe Eterović, evo, održali ste prijem povodom Svetoga Nikole i vašega imendana. Evo, od srca vam čestitamo. Što ste poručili uzvanicima? Sveti Nikola na neki način označava početak Došašća, ali to su i vrata Božića. Tako ovo već tradicija da na blagdan Svetog Nikola, mog nebeskog zaštitnika, pozovem predstavnike crkvenog života iz Berlina i iz Njemačke. Većinom dolaze iz Berlina, njima je bliže, ali dođe i predstavnici katoličkih udruga, katoličkih škola, katoličkih bolnica iz cijele Njemačke. I htio sam im zahvaliti na požrtvovnom radu koje u tišini obavljaju tijekom cijele godine. Pa evo, Božić je prigoda da u ime Svetog Oca Pape Franje zahvalim svima koji velikodušno rade u pastoralnoj i socijalnoj djelatnosti Katoličke crkve na dobro svih ljudi, osobito mladih i osobito, mogli bismo reći, težih kategorija kao što su bolesnici, siromasi i potrebni. Nadbiskupe Eterović, vi ste papski nunci u Saveznoj Republici Njemačkoj. Evo, koliko mi se čini, ovo je vaša 7. godina da obnašate ovu dužnost u Njemačkoj. Možete li nam poručiti jednu poruku? Evo, u svo ovo vrijeme imali ste velike kontakte sa Hrvatima u Njemačkoj, Hrvatskoj zajednici u Njemačkoj i mnogim institucijama u Hrvata koji vas rado zovu kada vama prilike dozvoljavaju. Što biste poručili za Božić 2019. Hrvatima u Njemačkoj, a onda i u Hrvatskoj i diljem svijeta? Pa Hrvatima u Njemačkoj preporučujem da ostanu praktični vjernici, pravi vjernici, jer je kršćanstvo naša snaga, korijene imamo u prošlosti, slavnoj prošlosti, ali to je i zalog bolje budućnosti. Isus Krist, Emanuel, Bog s nama, nam daje svjetlo i snagu da krećemo putem koji je On označio, a to su put 10 Božjih zapovjedi. Kad bi svi ljudi, ne samo Hrvati, nego svi ljudi, ne samo katolici, nego i kršćani, svi ljudi dobre volje poštivali 10 Božjih zapovjedi, onda bi puno problema iz svijeta nestalo. Ne bi bilo korupcije, ne bi bilo ratova, ne bi bilo ubijanja, ne bi bilo laži i tako dalje. Pa eto, mi moramo dati mali doprinos da se ta situacija u našim sredinama, ovdje u Njemačkoj, ali u cijelom svijetu poboljša. Bog nam pomaže, Bog to od nas traži. Dakle, budimo čestiti, odvažni, pošteni kršćani koji će ljubiti Boga i bližnjega, osobito one koji su najpotrebniji naše pomoći. Svima čestitamo od srca, čestit i blagoslovljen Božić. Isus je došao među nas, Isus je rađao u Betlehemu, njega slavimo u našim liturgijama, u Svetoj Euharistiji. Najljepši je Božić kad se Isus rodi u našim srcima, osobito po Svetoj ispovjedi i Svetoj pričesti. Dakle, svima sretan i blagoslovljen Božić. Hvala vam, nadbiskupe Eteroviću, i izaslanik ste, veleposlanik Pape Franje u Njemačkoj. Smijemo li vas pitati da li mu nekada kažete neku riječ, odnosno imate li tu prigodu o Hrvatima u Njemačkoj? Pa obično se sretnem sa Svetim Ocem jedan put godišnje. Tako sam bio pred nekoliko tjedana isto u Vatikanu, s njim sam imao privatnu audijenciju. Jasno, kad mu govorim o Njemačkoj, onda govorim i o jezičnim nacionalnim zajednicama gdje Hrvati imaju važnu ulogu. I Sveti Otac također preko svog predstavnika, preko mene, pozdravlja sve katolike, također i Hrvate u Njemačkoj. Hvala vam. Molim. Hvala vam.